Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi preporučiti biti će nekoliko savjeta generalno stručnjaka iz područja, dakle, intimne higijene žene. Reći vam koji su najbolji savjeti zapravo za ginekološku higijenu ili higijenu vaših intimnih dijelova, ukoliko naravno želite biti nadano zdravi. I upravo sama ta intimna ili ginekološka higijena treba se učiti praktično najranijih dana. I mi za lakše razumijevanje podijelit ćemo te intimne ženske organe na dva bitna dijela. Jedan dio je vagina, koji ćemo reći da je unutarnji dio, ima onaj dio vanjski koji se naziva vulva, koji ima svoje dakle dijelove koji su bitni za ovaj vanjski dio, dakle samih intimnih dijelova same žene. I kada se govori o dakle zdravlju ovih intimnih dijelova, prvo što ću vam reći, jako vam je bitno jesti određenu vrstu hrane koju će omogućiti dakle potpuno normalno funkcioniranje naravno samih intimnih dijelova. I mi kada govorimo o hrani, tu govorimo specijalno o hrani koja je bogata antioksidansima, jako su nam bitni za intimne dijelove vitamini E, vitamini C, omega 3 masne kiseline, jako ekstremno su nam bitni probiotici. Dakle, prvo što pojedemo omogućit će nam dakle kvalitetno, dakle normalno funkcioniranje samih intimnih dijelova. Dalje što ćemo preporučiti, dakle redovito dakle pranje i tuširanje je jako bitno, ali tu moramo isto raščlaniti dva segmenta. Ovaj dio, ajmo tako reći, vagine, ona je na neki način dio koji se praktično samo čisti. Tu morate voditi računa o tome da upravo čak navode u svojim stručnjacima iz ovog područja da je vagina na neki način stroj za samo čišćenje i ovaj iscjedak i same rodnice mora biti dakle bezbojan, mora biti bez mirisa. Ukoliko tu primijetite da su se mijenjali dakle boja, mirisi, dakle to morate onda se posavjetovati za zdravstvenim stručnjacima, dok recimo sa druge strane vulva nije samo čišćenje, vulva je koža koju treba prati kao i svaku drugu kožu na tijelu. Dakle, blagi sapuni, recimo ili blaga sredstva, gelovi za tuširanje, bez, možda čak i bez mirisa i slično, na kraju krajeva će biti s vama sasvim dovoljno da vi nakon odlaska u kupaonicu i tuširanja dakle, očistite i ovaj dakle, svoj bitan dio. Dakle, redovito tuširanje, blaga sredstva za čišćenje, dakle, to nam je nekako preporučljivo. Dalje što ćemo reći, mislim da veliki broj, naravno žena i zna, nakon što ste izvršili nuždu, jako vam je bitno da prilikom brisanja da zasebno brišete ovaj dio gdje se nalazi anus, a posebno vaginu, jer vi ne želite dakle kontaminirati dakle nakon recimo stolice sa sličnim vrstom dakle papira i samu dakle ovaj dio gdje je vagina ili je vulva, što morate jako voditi računa o tome. Dakle, posebno se briše jedan i drugi dio. Dalje što ćemo preporučiti nakon samoga dakle seksualnog odnosa, određeni broj osoba, specijalno kažem, koji mijenjaju jako puno partnera, imaju puno veću šansu da razviju neka od onih infekcija dakle genitalnog ili dakle mokraćnog tipa. Morate jednostavno, to vam je isto preporuka, čim prije otići mokriti poslije samog seksualnog odnosa, jer ćete puno više tih potencijalnih štetnih bakterija i ostalih dakle neugodnih situacija za vaše tijelo izbaciti. Dalje što ćemo preporučiti, ovaj dio što se tiče samoga intimnog dijela u smislu brijanje samih dlačica ili ne brijanje samih dlačica. Mnoge važne biološke svrhe uključuju dakle ovaj dio zaštite dlačica oko vulve tijekom odnosa i drugih aktivnosti. Međutim, nema puno dakle naznaka, dakle, naravno da same dlačice imaju svoju funkciju. Međutim, veliki broj osoba danas dakle svoje intimne dijelove dakle briju sa određenim vrstama britvica i to vam je u najmanju ruku preporučljivo da vi svaki puta promijenite britvicu. Ukoliko to ne radite, obavezno ovu britvicu s kojom ste oprali, morate oprati je dobro i staviti je na jedno suho područje, na kraju krajeva da se ne bi hvatala dakle jedna određena vrsta pljesni ili hrđe, što na kraju krajeva može vama značajno kasnije u drugim puta naravno dovesti do toga, ukoliko se sa čistom ili recimo britvicom koja ima
određene probleme ponovo ne bili naravno odbrijali. I vi morate definitivno gledati redovito za vrijeme svojih, dakle, intimne higijene, izgled, miris i kako se osjećaju vaši intimni dijelovi, i to će vama najbolje dati do znanja i jasnoće je li sve u redu ili možda imamo tu nekakvih problema, kada se onda moramo javiti ginekološkim ordinacijama ili vašim stručnjacima, naravno iz te prakse. Svi moji dragi pratite preko društvenih mreža. Ukoliko vam se sviđaju moji video zapisi, nadam se da vam se sviđaju, molim vas odi dole ispod video zapisa, pretplatite se na moj kanal i lijepo se vidimo drugi puta u drugoj temi. I prije nego što odete, svi moji dragi gledatelji, ukoliko trenutačno imate bilo koju bolest koja se tiče zglobova, možda imate nekakvu vrstu ozljede, tetiva, ligamenata, možda i mišića, i želite zapravo stručno, medicinski izliječiti vašu vrstu oboljenja ili bolesti sa najmodernijim svjetskim metodama, ja ovdje u Aura centru, osobno preko 22 godine, svake godine zapravo liječim tisuće i tisuće pacijenata iz Hrvatske, iz 15 zemalja svijeta. I ukoliko upravo želite izliječiti vašu tegobu, kontaktirajte naš Aura centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, kontaktirajte naš Aura centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu, te posjetite našu internetsku stranicu i saznajte puno više o ordinaciji i na kraju krajeva nazovite centar, dogovorite termin i dođite kod mene u ordinaciju gdje ću se ja potruditi izliječiti vaša oboljenja.